I prije nego što doznamo ko je kraljica Hrvatske za 2019. godinu, velikim pljeskom još jednom pozdravimo aktualnu kraljicu Hrvatske, Emu Gračan, koja će uskoro predati krunu svojoj novoj kraljici. Generacijska ljepota. Ili bi rekli sve ostaje u obitelji. Sve ostaje u obitelji. Hvala još uvijek aktualnoj kraljici. A mi imamo i konačne rezultate, pa molimo djevojke da nam se pridruže. Dame i gospodo, došao je svečani trenutak kad ćemo saznati tko je nova kraljica Hrvatske za 2019. godinu. Ali najprije moramo proglasiti drugu i prvu princezu kraljice Hrvatske. Evo, sve djevojke su stigle. Druga princeza kraljice Hrvatske 2019. godine je Antonela Šoljić. Lentu i svijeće ručit će predsjednica direkcije, gospođa Natalija Brkić. Natalija će također uručiti poklon bon Europskog centra sporta i ljepote DEA u vrijednosti 15.000 kuna. Čestitamo! Bravo, Antonela! Sada ćemo proglasiti prvu princezu, koja će u slučaju spriječenosti zamijeniti kraljicu Hrvatske u svim njenim obvezama. A prva princeza kraljice Hrvatske 2019. godine je Jana Tomljanović. Lentu i cvijeće uručit će Veljko Kajtazi, saborski zastupnik. Poklon bon Europskog centra sporta i ljepote DEA u vrijednosti 25.000 kuna uručit će predsjednica direkcije, gospođa Natalija Brkić. E sad, jedna od ove tri preostale prekrasne djevojke ponijet će krunu kraljice Hrvatske. A ko je to? Ajmo malo drame. Da vidimo koja ima najveći osmijeh. Maja Lončarević. Uručit će joj Zvonko Popović, vlasnik i direktor tvrtke Kanan, kralj čipsa. Dosadašnja kraljica Ema Gračan uručit će nove kraljici krunu. A onda i očekujemo prvi hod po pisti nove kraljice. Ajmo. Predivno ti stoji kruna, molim te, prošetaj se da nam pokažeš. Može slobodno i pridržati malo krunu. Znači, napomenimo da je za ove predivne bukete zaslužna cvjećarna Danijela, a kraljica će uskoro razrezati tortu koju je specijalno za ovu prigodu napravila poznata slastičarka Silvija Cah. Nakon povratka, jel, nastavljamo, evo stigle, nastavljamo s poklonima. A mi ćemo nastaviti i dalje s poklonima.